obilježavanje spomendana blaženog Alojzija Stepinca. Koji su zaključci okruglog stola na temu medijske pismenosti? Otvorenje je jedno od najiščekivanijih izložba godine. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na današnji dan davne 1960. preminuo je kardinal Alojzije Stepinac. Ovo je velikan hrvatske povijesti, kojeg je papa Ivan Pavao II. 1998. proglasio blaženim, ima veliko značenje za Zaprešićki kraj. Na današnji dan vjernici diljem Hrvatske prisjećaju se blaženog Alojzija Stepinca. Tako i župi Svetog Petra u Zaprešiću, koja od ove godine je bogatija za bistu samog blaženika. Evo nju smo ove godine kupili kako bi vjernicima još više potaknuli pobožnost prema blaženom Alojziju Stepincu i kako bi vjernici evo ga usrdnije molili za što skorije proglašenje blaženog Alojzija Stepinca svetim. Spomendan blaženog Alojzija Stepinca u Zaprešiću se posebno obilježava iz dva velika razloga. A to je da je naša župna zajednica Svetog Petra Apostola ovdje u Zaprešiću osnovao sam blaženik 4.11.1945. godine i zapravo na spomen ustanovljenja naše župne zajednice mi svake godine, točno iz godine u godinu, sve svečanije slavimo našega blaženika. A druga velika stvar zašto smo toliko vezani za našega blaženika i zašto ga toliko slavimo jest da su se upravo po njegovom zagovoru evo u našoj župnoj zajednici događale i događat će se, ja vjerujem, velike stvari kao što je završetak ove naše crkve. Posebno smo ponosni na duhovna zvanja iz naše župne zajednice koje su zasigurno se dogodila po njegovom zagovoru. Mnoge misli i stvari za koje se Alojzije Stepinac zalagao aktualne su i u današnje vrijeme, što govori o veličini ovog blaženika. Ono što bi nekako ja u ovom trenutku istaknuo, to je, evo ga, nalazimo se u tom nekakvom svjetskom, globalnom zapravo problemu migracije i zapravo svi nekako rješavaju migraciju na različite načine, pa tu ima i žica i zabrana. Evo sad konkretno vidimo što se događa, da se kompletno nekim zemljama zabrani ulazak određene zemlje. Pa ja bih samo istaknuo njegovu jednu misao, on je zapravo govorio kako za katoličku crkvu ne postoji rasa. Jedina rasa koju ona poznaje jest rasa djece Božje. Evo, svi smo djeca Božja, svi smo jednako vrijedni u Božjim očima i svi bi trebali jedni za druge se, jedni druge podržavati i pomagati koliko je moguće. Svete mise za spomendan blaženog Alojzije Stepinca održat će se u 18 sati u crkvi Svetog Ivana Krstitelja te u 19 sati u crkvi Marije Kraljice Apostola. Održan je ovogodišnji okrugli stol u organizaciji Društva za komunikaciju i medijsku kulturu. Pitanje medijske pismenosti i sigurnosti djece i mladih sve je aktualnije, a na ovom su okruglom stolu predstavljeni mnogi projekti koji se bave time. Iako je logično misliti da su djeca i mladi danas vrlo medijski pismeni, s obzirom da su svakodnevno okruženi raznim medijima, stvarnost je ipak nešto drugačija. Upravo se tim problemom bavio i ovaj okrugli stol. Mi smo ponovno htjeli, kao što svake godine radimo, okupiti ključne dionike iz područja medijske pismenosti, pokazati na glavne probleme koji se pojavljuju u provođenju programa i ukazati na neke nove prilike koje zapravo se otvaraju kroz brojne izazove kojima danas svjedočimo, a to je prije svega velika izloženost djece i mladih online sadržaju, a da nisu svjesni ni rizika, ni prijetnja, ni prilika koje se pritom pojavljuju. Na okruglom stolu sudjelovale su udruge koje doprinose medijskom opismenjavanju i sigurnosti djece. Jedan od najaktivnijih sigurno je Centar za nestalu i zlostavljanu djecu, koji je 2015. pokrenuo program zvan Centar za sigurniji internet. U sklopu toga obilježavamo svaki godine redoviti dan sigurnijeg interneta. Posjedujemo, znači, help liniju, telefonsku liniju za pomoć, psihološku pomoć djeci i odraslima koji su naišli na probleme na internetu vezano za cyberbullying, za zlostavljanje. I naravno imamo prijavu anonimnog ilegalnog sadržaja na internetu, odgovora mržnje, materijala sa seksualno zlostavljanjem djeca na internetu, do svih ostalih onih stvari po čemu su stvari štetnim sadržajima koje su djeca izložene. Upravo su roditelji ti koji bi djecu trebali upoznati sa opasnostima internetskog sadržaja i medijskih zamki. No nikako ne treba zanemariti važnost nastavnika.
Učenici promatraju medije iz jednog drugog kuta, zapravo kritički ih vrednuju, promatraju jezik medija, uviđaju da jezik interneta, jezik novina nije isti jezik, rade različite projekte, moraju snimiti isti sadržaj i prenijeti ga u dva različita medija, moraju razmišljati kako će to napraviti, recimo na takav način opismenjavamo ih medijski. Ove godine započinje i veliki projekt pod nazivom Djeca medija za aktivno društvo, u kojem će se pokušati djecu, roditelje i stručne suradnike potaknuti da budu kritički osvješteni korisnici medija. Zapravo kako još bolje komunicirati unutar škole, kako iskoristiti medije u nastavi, naučit ćemo ih malo više o oglašavanju i o tome kako koristiti medije u obitelji. To su posebni medijski treninzi, idemo u 12 županija i sigurni smo da će biti jako interesantno našim korisnicima. Ovakvi i slični projekti zaista proširuju svijest o medijima i njihovim utjecajima. Ohrabrujuće je vidjeti i znati koliko stručnjaka smatra da je jedan od najvažnijih ciljeva obrazovanja odgojiti samosvjesne ljude koji misle svojom glavom. Izložba Izazov moderne Zagreb-Beč oko 1900. otvorenjem je privukla veliki broj ljubitelja umjetnosti. Hrvatski velikani umjetnosti poput Ivana Meštrovića i Vlahe Bukovca našli su se tako bok uz bok s protagonistima bečke secesije poput Gustava Klimta i Kolomana Mosara. Radovi najvećih umjetnika zagrebačke bečke secesije ugledali su svjetlo dana u galeriji Klovićevih dvora. Izložbom Izazov moderne Zagreb-Beč oko 1900. hrvatski umjetnici poput Ivana Meštrovića i Vlahe Bukovca stali su uz bok velikanima poput Gustava Klimta, Kolomana Mosara i Karla Mola. Otvorenju izložbe prisustvovao je veliki broj ljubitelja umjetnosti koji nisu sakrivali oduševljenje. Fantastično je zapravo nešto prekrasno za vidjeti. Svi građani Zagreba bi trebali ovo vidjeti, svi zainteresirani, jer upravo je ovdje spoj gdje možemo pokazati koliko velike slikare je Hrvatska imala u povijesti. Izložba je fascinirajuća, prekrasna, puno toga se vidi, nauči, obnovi ono što smo već vidjeli možda u Beču ili drugdje. I divno je što Zagreb ima takve izložbe i valjda će ih biti još jako puno u budućnosti. Ovo što se večeras dogodilo, privuklo je jako puno ljudi, a nadam se da će doći i još mnogi za vrijeme trajanja izložbe, jer je izložba sveobuhvatna, ima se puno vidjeti, čitati i naučiti. Izložba po prvi put istodobno predstavlja djela zagrebačkih i bečkih protagonista secesije. Svrha je naravno upisati Zagreb na kartu kulturnih centara Srednje Europe, uočiti njegove poveznice sa glavnim gradom tadašnje Austro-Ugarske monarhije Bečem i s tim kulturnim fenomenom koji je Beč diseminirao diljem Europe krajem 19. stoljeća. Zagreb je vrlo lijepo malo zrcalo Beča, ističe kustosica. Njegov urbanizam, arhitektura, slikarstvo i skulptura zaista su pandani bečkim fenomenima. Kroz umjetničke grane poput slikarstva, skulpture i arhitekture obrađene su teme zajedničke bečkoj i zagrebačkoj kulturi na prilazu stoljeća. Bavili su se istim temama, propitivali su na jednak način tadašnji smisao svoga postojanja, zanimala ih je dakle ta tema žene, novo osvojene dokolice i tema načela umjetničkog oblikovanja kojim je bio prožet čitav život i svakodnevnica i... Ono po čemu su naši umjetnici specifični je korištenje velikog raspona boja u svojim djelima. Naša specifičnost je dakako u tom, mi smo bili društvo koje se tek moderniziralo. Taj zanos, to novo osvajanje identiteta rezultiralo je dakle iznimnim platnima punim boja, po čemu je naša zagrebačka škola nazvana i šarena. Jedna od najiščekivanijih izložbi godine otvorena je do 7. svibnja. Policija tijekom jučerašnjeg dana zabilježila je jednu prometnu nesreću, 5 provala i 1 pokušaj provale, te podsjeća građane na najavljenu preventivno-represivnu akciju Stop alkohol, droga i brzina. Više informacija slijedi u izvješću. Dana 9. veljače dogodila se jedna prometna nesreća sa materijalnom štetom u mjestu Jakovlje u Zagorskoj ulici kod broja 7. Od kaznenih djela bilježimo 5 provala u stanove, koje su se dogodile u gradu Zaprešiću i jedan pokušaj provale u obiteljsku kuću koji se dogodio u mjestu Donja Bistra. Policijski službenici i kriminalističke policije izvršili su očevide. Ovom prilikom molimo sve gledatelje
ukoliko primijete nepoznate sumnjive osobe u svom kvartu, da o tom izviste policiju, poradi lakšeg sprečavanja počinjenja kaznenih djela. Imam jednu obavijest svim vozačima. Naime, policijski službenici policijske postaje Zaprešić ovoga vikenda provešće akciju alkohol i droga i brzina. Danas poslije večernje svete mise u kripti crkve Svetog Ivana Krstitelja održat će se predstava Optuženi Stepinac. Predstavu će izvesti glumačka skupina župe Svetog Petra Apostola. Pa evo, kao što u predstavi sam sad rekao, bit će svjedočanstvo o svjedočanstvu mladih glumaca koji svjedoče o svojim postupcima koje su napravili kako bi pripomogli osudi blaženog Alojzija Stepinca. Pa evo, koji su to bili postupci i šta su sve radili, mislim da je najbolji poziv za naše gledatelje da dođu, da pogledaju i da to svjedočanstvo onda dalje žive u svom životu. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sljedeći tjedan, a do tada, doviđenja.